pozdrav svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi jedan kolač koji možete nazvati bijelo brdo, bijela piramida ili samo piramida, kako god da ga nazovete. Nećete pogriješiti ako ga probate napraviti zato što je fenomenalan. Ovaj kolač se prilično neobično radi. Znači, da bismo mi u stvari dobili taj oblik piramide ili brda, poslužit ćemo se u ovom receptu sa lisnatim tijestom, ovaj put sa gotovim već razvaljenim lisnatim tijestom, u koji ćemo zamotati višnje, pa ćemo to sve skupa ispeći. Onda ćemo naravno to složiti u taj oblik brda ili piramide, sve naravno upotpuniti sa prefinom kremom na bazi pudinga od vanilije. Sve ćemo završiti sa slatkim vrhnjem, rashladiti i uživati u predobrom okusu. Prije svega, mi ćemo danas napraviti kremu za ovaj kolač iz razloga što se krema mora dobro rashladiti kako bismo u nju rashlađenu stavili izrađeni maslac. I tamo dok se krema bude hladila, pripremit ćemo onaj ostatak, znači zamotati lisnato tijesto i staviti na pečenje. Ovako, za ovu kremicu treba nam cijela 1 litra mlijeka, trebaju nam 3 vrećice pudinga od vanilije, bilo kojeg proizvođača, treba nam 12 žlica šećera, mjerila sam ga na žlice, i treba će nam jedan cijeli maslac. Sjetite se maslac na vrijeme izvaditi iz hladnjaka kako biste ga što lakše mogli izraditi i umiješati u ovu kremu. Znači, u jednu posudu stavimo skoro cijelu količinu mlijeka, ostavit ćemo samo ovako malo, da bismo mogli lakše umiješati prah pudinga i šećer. Znači, ovu veću količinu mlijeka staviti lijepo na vatricu, uključiti i sačekati da mlijeko zavrije, a dok se to događa, pomiješati evo, ove 3 vrećice pudinga sa šećerom. Ako smatrate da treba više šećera, vi slobodno stavite koju žlicu šećera više. Znači, i sa ovim ostatkom mlijeka zaliti i dobro sve promiješati. Ovo je najbolje raditi pjenjačom, jer tako je najmanja mogućnost da u ovom pudingu ostanu grudice. Čim ovo mlijeko zakuha, jednostavno samo ovo razmočeno ulijemo unutra i uz miješanje skuhamo. Ovo će biti prilično brzo gotovo, zato što se radi o najobičnijem kuhanju pudinga. Znači 2-3 minute, vidit ćete i sami čim se to onako fino stisne, kremica nam je gotova. Kuhanu kremicu, u stvari kuhani puding, najbolje je prebaciti odmah ovakvu nekakvu plastičnu posudu jer u njoj će se puno brže ohladiti nego u onoj posudi u kojoj se kuhalo. I kako se gore ne bi stvorila korica prilikom hlađenja, pokrit ćemo sve ovo odmah ovako dok je još toplo sa prozirnom folijom. I ostavit ćemo sad ovako da se to potpuno ohladi. Za to vrijeme idemo mi napraviti ostatak ovog kolača. Ok, idemo mi na tijesto. Znači, ja za ovaj recept koristim već kupovno gotovo razvaljano lisnato tijesto. Naravno, ako ne možete tako tijesto pronaći, ako ne znate što je to, slobodno kupite ono zamrznuto klasično lisnato tijesto i razvaljate ga, odbrznete, razvaljate i napravite na potpuno isti način. Sa ovim već gotovim razvaljanim tijestom puno je evo, brže i jednostavnije za raditi. Znači, tijesto izvadimo iz omota i jednostavno ga odmotamo. Ja sam primijetila da mi je s ovim tijestom puno lakše raditi kada ga izvadim barem jedno pola sata prije nego što ga krenem razvaljavati za bilo koju slasticu i bilo kad. Tako da evo, moj savjet je izvadite tijesto malo prije, puno će se lakše dati raditi s njim. Evo ga, ovaj oblik tijesta koji mi sada imamo moramo podijeliti na 5 jednakih traka. I sad, jedina mana ovog kupovnog, već razvaljanog tijesta je ta što je prilično ovako usko i malo će se teško zarolati te višnjice unutra, vidjet ćete o čemu pričam kad dođemo do toga. Pa ću ga ja ipak, iako je ono već tanko, još malo razvaljati čisto da bi mu povećala površinu. Znači, sa jedne strane. Prema drugoj strani, znači lagano samo, ne želim ga razvući ovako u dužinu jer već je dovoljno dugačko, nego samo ovako kako bismo imali što šire trakice. Evo ga, nekako bi to bilo to. Idemo sad to podijeliti na 5 jednakih dijelova i to ovom znači dužinom. Znači, možete ovo izrezati valjčićem za tijesto kao ja danas, možete sa nožem, znači apsolutno je sve jedno. Evo ga.
Trebaju nam naravno višnje iz kompota. Za ovaj recept nije dovoljna jedna staklenka višanja, znači ona veća staklenka, otprilike staklenka i pol, nekad i dvije, zavisi evo kakve su višnje unutra. Ono što sada moramo je složiti ove višnje na svaku ovu traku cijelom dužinom, a s obzirom da se od višanja prsti jako vole zaprljati, nokti također, i to jako teško oprati, dobro vam je koristiti rukavice kod ovakvih poslića. Znači, uzimati višnje, višnje su naravno bez koštica, i složiti ih ovako lijepo u red, skroz jednu do druge. Tako. Znači, slažite ih bliže ovako ovom jednom rubu, ne baš na sredinu trakice tijesta, jednostavno zato što će se ovako puno lakše zarolati. Znači, pomozite si sa ovim papirom koji imate u podlozi. Pridržite malo višnjice prstima. Tako. Čim je ovu jednu napravite, svaka sljedeća ići će vam puno lakše, vjerujte. Svaki puta kada tijesto stavite prema dolje, znači slobodno prstima onako da pače, stisnite malo kako bi se to tijesto zalijepilo za podlogu. Tako. Pripremite lim za pečenje, koristim uvijek ovaj lim od pečnice, znači veliki, dobro ga je obložiti papirom za pečenje, i sada moramo prebaciti ovu napunjenu trakicu tijesta na taj lim. Znači, kada traku prebacimo na lim, onda ćete vrlo lako moći ovako s prstima oblikovati, znači na dužinu koja će vam odgovarati. S obzirom da smo koristili tijesto lisnato koje je malo duže od veličine ovog lima, znači ono je prilično onako podatno za izradu, znači slobodno ga, evo ovako samo malo prstima stisnite, kada se bude ispeklo to će onda ispasti taman onoliko koliko nam treba. To. I na isti ovaj način napunimo, znači, sve ove trakice tijesta. Sada kada smo sve ove roladice složili, znači mora ih biti ukupno 10 komada. Znači, svakako obratite pažnju da između svake roladice morate ostaviti razmak barem 1 do 1,5 cm kako se ne bi zalijepile prilikom pečenja, jer radi se o lisnatom tijestu koji će se onako prilično napuhati dok se bude peklo. Pečnica se mora zagrijati na 200 stupnjeva i čim se zagrije, roladice stavljamo u pečnicu, peku se nekakvih 25 do 30 minuta. Procijenite sami, znači gotove su kada se fino onako napušu i kada dobiju onako jednu karakterističnu smečkastu boju kako lisnato tijesto izgleda kada se baš fino zapeče. Idemo s njima u pečnicu. Idemo sada završiti i kremu. Znači, ovaj putin koji smo skuhali, lijepo se to rashladilo, da bi krema bila još onako bogatija i malo čvršća, kada se potpuno bude kolač rashladio, treba nam maslac. Maslac je naravno bio na sobnoj temperaturi i sada, da bi se on ljepše ovako pospojio sa ovom kremom, dobro ga je prije toga izraditi malo sa mikserom. Tako. I sada ćemo taj izraženi maslac prebaciti ovdje u ovu kremicu. Ako kojim slučajem nemate maslac, moguće je napraviti ovu kremu i sa margarinom za kolače. Znači, sami odlučite. Meni osobno je krema puno bogatija i puno onako boljeg okusa ako se radi baš sa maslacem. I sada opet sa mikserom spojiti to sve skupa. Sada kada smo sve korake izgotovili, znači kremica nam je spojena, fino ohlađena, slatko vrhnje je ovdje za kraj, ove rolice su se fino ispekle i su tako fino ohladile, možemo to sve skupa spojiti u tu našu famoznu piramidu. Treba nam sada jedan pladanj na koji ćemo to sve skupa lijepo staviti, idealno bi bilo naravno da je pladanj neki ovako duguljasti. I za početak, znači, idemo složiti 4 roladice na dno ovoga pladnja. Ja obično sad biram ono roladice, najljepše koja mi je ispala, nju ostavim za sami vrh, ne znam zašto, jednostavno mi je tako ljepše, vi procijenite sami. Jer vidite i sami da se ovo nije ravnomjerno baš onako lijepo ispeklo. Zašto? Zato što je ovo lisnato tijesto koje kada se peče voli se napuhati, pa se ponekad dogodi da su te rolice bile možda malo preuske pa se tijesto razdvoji i vidite i sami da je ostalo malo soka od višanja na dnu. Sve je to ok, lijepo će se uklopiti u ovoj kremi, samo evo izaberite koje ćete rolice staviti na koji kat. Ok? Idemo to sve skupa napraviti.
Dakle, idemo uzeti, ove tri su se ovako lijepo spojile, pa ih nećemo niti razdvajati. Znači, staviti ih na dno i njima bismo mogli, pa evo ovo recimo, pridružiti. Tako. Znači, četiri na dno. I sada, sa ovom finom kremicom od vanilije, jednostavno premažemo cijelu ovu površinu i na neki način ih u biti fiksiramo i spojimo jednu za drugu na taj način. Znači, dok razmazujete ovu kremu, jednostavno je razmažite tako da bude u jednom sloju, ona cijelom ovom dužinom. Znači, kada smo složili ovaj red kremice, vrijeme je za drugi red ovih finih ispečenih rolica. Znači, ali ovaj put uzimamo tri i stavljamo ih, znači, ovako prema sredini. Druga, treća, malo ih utisnemo prstima kako bi se ljepše onako priljubile i opet premažemo ovu gornju površinu kremicom. Sada u ovom sljedećem koraku stavljamo dvije rolice, jednu do druge i naravno na kraju završavamo jednom na vrhu. I sada, znači, sa ostatkom kreme, a ostalo je, evo vidite koliko otprilike, premažemo svuda okolo i poravnamo, naravno, ove rubove. I za kraj sve skupa premažemo debelim slojem slatkog vrhnja. Ja sam ovdje izmisala 500 ml slatkog vrhnja. Znači, staviti lijepo preko svega i premazati. Znači, lijepo razmazati, tako da se dobije taj neki oblik piramide ili brda. I evo ga, naša piramida konačno je gotova. Znači, premazana sa debelim slojem slatkog vrhnja, to će u kombinaciji sa kremom i sa svim ostalim biti fantastično. Ono što sada moramo je ostaviti ovaj kolač na hlađenje. Znači, minimalno 3 sata u hladnjaku, a idealno bi bilo da ostoji možda i preko noći. Znači, ako imate priliku napraviti ovo ili kasnije popodne ili pod večer, pa recimo za idući dan se ide jesti. Zašto? Hlađenjem će se krema fino onako stisnuti, još više će fiksirati ove rolice punjene višnjama i u konačnici će se kolač puno lakše i ljepše vezati na šnite prilikom posluživanja. Ja se nadam, ljudi, da vam se ovaj recept svidio. Probajte napraviti svoju piramidu što prije. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo, da li ste je nazvali piramida ili ste je nazvali bijelo brdo. I naravno, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i budite s nama neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!